Pozdrav svima, dobrodošli na moj kanal i u moj novi video u kojem ću vam pokazati kako možete od zelenog oraha koji je upravo u sezoni napraviti ulje za sunčanje kako bi vam bilo spremno za ljeto. Za pripremu ovog ulja će vam trebati mrkva koja je puna beta karotena, jakog antioksidansa koji štiti kožu od UV zraka, a koji je u prirodnom obliku puno bolji i zdraviji od sintetskog. Orasi koji su bogati vitaminom E, također jakim antioksidansom, neophodni za zdravu i lijepu kožu, te sadrže izrazito zdrave masnoće, zbog čega djeluju i antikancerogena, i maslinovo ulje koje zahvaljujući visokom postotku nezasićenih masnih kiselina i vitamina A i E pomaže u zaštiti od sunca, te općenito vrlo blagotvorno djeluje na kožu. Orah je potrebno narezati na manje dijelove. Ako su već otvrnuli, slobodno ih usitnite čekićem, a mrkvu naribati, te njima napuniti staklenku u kojoj ćete raditi ulje, bolje manju jer vam vjerojatno neće trebati prevelika količina ulja. Do vrha je napuniti maslinovim uljem i ostaviti je da odstoji na suncu mjesec dana. Najbolje je da bude na svijetlom mjestu, ali ne na direktnom suncu, zato sam je ja malo primistila. Nakon mjesec dana ulje će poprimiti tamniju boju, što znači da su orah i mrkva izvršili svoje djelovanje i da je ulje spremno za upotrebu, prije čega ga je potrebno samo procijediti. Ja sam ovo svoje ulje napravila i snimila prošle godine, ali vam ga nisam mogla onda pokazati jer je moralo odstajati pa bi vam bilo prekasno, ali zato je sad pravo vrijeme za nabrati zelene orahe i napraviti ovaj bogati macerat kako bi vam taman do ljeta bio spreman. Ja svoje ulje prelijem u bočicu sa sprem jer ga je tako najlakše koristiti. Iako ovo ulje ima blagi zaštitni faktor, napominjem da ono nikako ne predstavlja zaštitu od sunca. Ja se općenito izlažem suncu ujutro prije 10 sati i popodne poslije 5, kad bez brige mogu koristiti ovo ulje koje moju kožu istovremeno hrani, ubrzava tamnjenje i ujedno mi daje lijepu nijansu tamnije boje. A osobito sam oprezna kod ovakvog prvog izlaganja bijele nezaštićene puti. I time smo došli do kraja ovog mog kratkog videa. Nadam se da vam je bio koristan i da ćete i sami pokušati napraviti ovo jednostavno prirodno ulje za sunčanje. Budite oprezni pri izlaganju u suncu, ali i uživajte u njegovim zrakama. A ja vas do sljedećeg videa puno pozdravljam. Bok!